Poštovani gledatelji, dobar dan. Pratite ZIP. Mnogi su se cijepili Pfizer cijepivom, a premijer Plenković je na sjednici vlade najavio kako će se u tvornici u Savskom Marofu raditi sastojci za to cijepivo. Osim toga, na sjednici je bilo riječi o aktualnoj epidemiološkoj situaciji te stanju na potresom pogođenom području. U Hrvatskoj je zabilježeno 695 novih slučajeva koronavirusa, a trenutno su ukupno aktivna 3084 slučaja. Nažalost, preminulo je 36 osoba. U usporedbi sa tjednom ranije bilježimo pad od 36%. Broj hospitaliziranih osoba smanjio se za gotovo 18%. Ipak, oprez je i dalje potreban. Solidarno, epidemiološko i odgovorno ponašanje i cijepljenje značajno skraćuju put izlaska iz epidemije. Pozivam stoga sve građane da osiguraju svoj termin za cijepljenje putem svih uobičajenih kanala za prijavu. Zbog povoljnije epidemiološke situacije demobilizira se Zagrebačka arena, koja je imala ulogu tercijalnog centra, odnosno stacionara za lakše do srednje oboljele osobe od koronavirusa. Medicinska oprema je vraćena u medicinske ustanove, a zaštitna i ostala nemedicinska oprema i sportske dvorane bit će dopremljena u logistički centar ravnateljstva u Jastrebarskom. I dok pada broj novo zaraženih, raste broj onih cijepljenih. U Hrvatskoj je tako barem jednom dozom cijepljena svaka treća odrasla osoba, a do kraja lipnja trebao bi se ostvariti cilj da se procijepi 50 do 55% punoljetnih građana. Premijer je predstavio jednu novost koja se tiče Pfizer cijepiva. I ono što mi se čini posebno važnim, da smo dobili potvrdu od strane Pfizera da će njihova tvornica, dakle u Savskom Marofu, uključiti se u proizvodnju materijala za cjepivo. Dakle, u Pfizerovim pogonima u Savskom Marofu radit će se DNK predložak za cjepivo, što je jako važno. Dakle, Hrvatska putem Pfizera na taj način se svrstava u krug onih zemalja gdje se proizvode sastojci pojedinih cjepiva. Investicija je to vrijedna 10 milijuna dolara, a zaposlit će se 30 ljudi. Mnogo će se morati investirati u potresom pogođena područja, a trenutno stanje predstavio je ministar Medved. Do sada smo uklonili 95 objekata, odnosno 28 poslovnih, 16 stambeno-poslovnih, 3 više stambene zgrade, 43 obiteljske kuće, 3 javna objekta, te jedan sakralni i jedan gospodarski objekt, a 16 ih je trenutno u postupku uklanjanja. Izrađena je detaljna analiza prijavljenih objekata, te smo identificirali 113 objekata, odnosno u Petrinji 47, u Glini 24, u Sisku 42, koje je potrebno prioritetno ukloniti. Premijer je najavio kako će vlada nabaviti borbene avione za što su dobili podršku Vijeća obrane. Prema medijskim napisima radi se o francuskim avionima. Čelnik platforme Možemo Tomislav Tomašević održao je presicu ispred Ustave Kunišćak, Ustave Hrvatskih voda na Trnju, u kojoj su prošle godine tijekom poplave u metropoli provalili građani te time zaustavili dodatno prodiranje vode u njihove domove. Među ostalim rekao je kako će, ako pobjedi na izborima, jačati sustav civilne zaštite s obzirom da su nas prošle godine pogodile tri katastrofe – pandemija, potresa, onda i poplava. No novinare su više zanimale političke aktualnosti. Primjerice, ako pobjedi na izborima, kako misli postići dogovor s gradskim pročelnicima, koje je pozvao da odstupe. Da svi gradski zagrebački pročelnici neće dati mandate na raspolaganje, kako je to zamislio Tomašević ako pobjedi na izborima. Već je bilo jasno sinoć kad je pročelnica Mirka Jozić rekla da ga jedino može smijeniti, i to s objašnjenjem. Evo, Mirka Jozić kaže dajte otkaz uz obrazloženje. Ne, koliko sam čuo, Mirko Jozić jučer sama najavila da će dati otkaz, ali da isto tako misli da bi bilo dobro da imamo dijalog oko tranzicije vlasti, na što smo mi naravno spremni. Pa mislim, to je, ponavljam, ovo nije ni prva ni zadnja tranzicija vlasti u Hrvatskoj. Tako da mi smo odgovorni ljudi i bitno nam je da grad funkcionira odmah nakon izbora. No prema špekulacijama, nije Mirka Jozić jedina koja neće dati mandat na raspolaganje Tomaševiću ako pobjedi. Neće ni Kalenić, koji se prozvao većim ljevičarem od njega Tomaševića. On kaže da je veći ljevičar od vas.
Ma ne bi uopće komentirao takve stvari. Ne želi komentirati takve stvari, a morat će, kako kaže, sjest za stol te razgovarati s njima. Čini se da je Tomašević možda prednostavno zamislio tu, kako kaže, tranziciju vlasti. Jer ako nekoga štiti zakon, kolektivni ugovor i tako dalje, pa neće baš to tako lako ići. Tomašević je bio i ciničan oko jučerašnje Plenkovićeve izjave da ne pamti kad je ijedna stranka u Hrvatskoj imala takav medijski tretman kao stranka Možemo. E, ako kažeš Možemo, onda će opet reći premijer da nas tetošite. Tako da možeš paziti, može, da. Mi smo samo rekli jel možemo, a skoro je rekao mora. Ok, ali nemojte nas tetošiti. Ali jedna stvar je vrlo zanimljiva. Tomašević sada, nakon što je 10 godina u medijskom prostoru, kaže da ga se više ne treba tetošiti medijski. Sada, kada je već, kako Plenković kaže, istetošen. E pa sada je lako reći, e sada nas više ne trebate tetošiti. Neki bi rekli, lako tako. A danas je opet pokušao izbjeći pitanja o ideologiji s tezom da se on bavi ozbiljnijim stvarima. No čemu to? Ako u nedjelju ispred MSU-a bila i LGBT zastava, ako je pojam rodna ravnopravnost u Tomaševićevom programu prozvana jednom od 4 temeljne političke vrijednosti, pa ako je to jedna od 4 temeljne političke vrijednosti programu, zašto se onda o tim stvarima ne govori na presicama? Mislim i dalje komunicirati ono sve što je bitno za građane, govoriti o rješenjima za probleme i fokusirati se u kampanji ko što bi trebali na gradske probleme i rješenja. A ne se baviti jedni drugima i ad hominem argumentima. Jedan od argumenata platforme Možemo sa današnje presice je bio da je Zagreb nesiguran grad. Barem tako misli Iva Ivšić iz platforme Možemo, koja je nova gradska zastupnica. To je zaključila na temelju slučaja od prošle godine kad je po ljeti bila poplava na Trnju, pa su građani provalili ustav u prostorije Hrvatskih voda. Kako je sigurnost građana i stanovnika grada Zagreba ugrožena. Dakle, prije gotovo godinu dana stanovnici Starog Trnja organizirali su se kako bi spasili svoje domove i praktički svoje živote od vode koja je nadirala sa svih strana. Tu večer koja je bila izuzetno kaotična i u kojoj su stanovnici na ovom tu području bili pod izuzetnim stresom i opasnosti po život, pomoć nije stizala od nadležnih službi. Svaka čast građanima što su tada napravili što je bilo potrebno, no baš proglašavati grad Zagreb nesigurnim gradom zbog toga, pa je možda malo pretjerano, zar ne? Velika čistka koja bi se mogla dogoditi u Zagrebu preslikava se i na Zagrebačku županiju. Stjepan Kožić sinonim je za staru i korumpiranu politiku. Metode i njegovi dogovori s HDZ-om isti su kao što je to bilo kod Bandića, samo što je Kožić manje pod reflektorima medija i javnosti. Izjavio je Mihael Zmajlović, SDP-ov kandidat za župana Zagrebačke županije. S obzirom da je Zagrebačka županija oslonjena na Zagreb, velike promjene u Zagrebu logično odražavaju se i na samu županiju, a u drugom krugu i druga pravila. Više bez rukavica o protukandidatu, dugogodišnjem županu Stjepanu Kožiću. Čovjek koji 20 godina vodi tu županiju, vodi ju metodama istima kao što je vodio i pokojni gradonačelnik Milan Bandić. Metode su iste, one čak i kandidat HDZ-a i njegove stranke, dakle Milan Bandić 365, nažalost simbolizira jednu staru i korumpiranu politiku. Zmajlović aktualnom županu i svom protukandidatu spočitava što, kako kaže, u 20 godina nisu riješeni gorući problemi za građane. Istog tog još uvijek aktualnog župana koji u 20 godina nije riješio ono što je rak rana Zagrebačke županije, a to je cestovna infrastruktura i javni prijevoz. Možete li zamisliti da je prije 25 godina, kada sam ja išao u srednju školu iz Jastrebarskog u Zagreb, javni prijevoz bolje funkcionirao i veze prema Zagrebu nego što je to danas. Danas cijene variraju, one odudaraju od 500 kuna do 1500 kuna mjesečne karte, loše povezanosti, loši vozni redovi. Povezanost Zagreba i Velike Gorice smatra katastrofalnom za građane. Grad Velika Gorica sa linijom 268, kao što ju građani nazivaju linijom iz pakla, to su autobusi zetovi koji se ne drže voznih redova, koji su prekrcani. S druge strane imate isto tako trule dogovore bivšeg gradonačelnika grada Zagreba sa pojedinim HDZ-ovim gradonačelnicima gdje su osigurali ZET
gdje građani zapravo plaćaju 4 kune kartu, ali nisu svjesni da se to debelo kompenzira i plaća iz njihovih lokalnih proračuna. Sve ovo nisu nove ideje, ali dosadašnji župan Kožić je preumoren i nezainteresiran da ih provede. Promjenom vlasti u Zagrebačkoj županiji i gradu Zagrebu mijenja se situacija, pa će se za ove i druge probleme lakše pronaći rješenje, zaključio je Zmajlović. 6 sezona, 200 emisija. Kratka je to statistika emisije Sveučilišni Zagreb koja se emitira na Z1 televiziji. U studiju vijesti stoga pozdravljamo urednika i voditelja spomenute emisije, inače i prorektora Sveučilišta u Zagrebu, profesora Miljenka Šimpragu. Osim o samoj emisiji za koju je svojevremeno izjavu dao i prvi čovjek Svjetske zdravstvene organizacije, s profesorom Šimpragom razgovarat ćemo i o njegovim novinarsko-voditeljskim počecima. A oni sežu na početak 90. godina kada je na Zagrebačkoj televiziji vodio i uređivao emisiju Čudesan svijet životinja, otprilike u vrijeme kad su krenuli i popularni kućni ljubimci Antuna Ponoša. Profesore Šimpraga, dobrodošli. Dobar dan i lijepi pozdrav vašim gledateljima. Čestitke na 200. emisiji prije svega. Hvala vam. Evo, danas smo upravo snimili 200. emisiju. Biće emitirana u ponedjeljak sa velikim veseljem u 6. sezoni emitiranja. Kako je sve krenulo i kada? Sveučilišni Zagreb. Naravno. Pa evo, kad sam postao prorektor na Sveučilištu u Zagrebu, s obzirom na moje prethodno iskustvo dok sam bio još na Veteranskom fakultetu, predložio sam rektoru da evo, krenemo sa prezentacijom svega onog dobrog što se događa na našem sveučilištu i na našim sastavnicama. On je prihvatio tu ideju kao projekt. Evo, a kad sam ih nudio više televizija, Z1 je bio onaj koji je pokazao najveći interes. Evo i zahvaljujem se i upravi prije 6 godina i današnje što smo uspjeli održati i održavamo tu emisiju. Do sada ste obradili brojne teme, imali brojne sugovornike. Što biste možda izdvojili i čime se najviše ponosite? To sad nakon 200 emisija. Prve 3 sezone smo imali mozaičku emisiju koja se sastala od 5-6 priloga. Zadnje 3 sezone imamo i ovaj studijski dio gdje su teme, a onda prilozi vezane uz teme. Ne znam, evo, veseli me da zapravo smo predstavili sve naše fakultete, sve velike naše projekte, glavne istraživače. I to je ono što, evo, činimo ono što zapravo veliki mediji zapravo ne prate. Ne prate nas u onom pozitivnom smislu, nego samo kad se javljaju takozvane afere, onda smo im zanimljivi. Rekli smo u najavi, dobili ste izjavu prvog čovjeka Svjetske zdravstvene organizacije, što nije mala stvar. Pa evo, mislim, s obzirom da emisiju naravno kreiram i zajedno osmišljavam i sa našim s mojim gostima, kad imate dobre goste, onda preko njih možete doći još bolje gosti. Tako, to je bila emisija vezana, čini mi se, za našeg Andriju Štampara, kad mi je gošća bila i ravnateljica škole Andrija Štampar. Preko nje smo došli do izjave od čovjeka koji nam je stalno u medijima. Koliko je ova emisija važna u predstavljanju Zagrebačkog sveučilišta široj javnosti? Pa ja mislim da, evo, odjeci što se tiče barem naših čelnika, naših institucija su dobri, svi su jako zadovoljni i zapravo čini mi se da su pohvale i na vašu televiziju. Radimo, ja mislim, s obzirom na entuzijazam u kojem svi ulažemo u toj emisiji, da dajemo nešto više iznad ono što se očekivalo. Ne znam točnu gledanost, ali važno je da prenosimo ono jako dobro što mi radimo na sveučilištu, a toga je zaista, zaista puno. Mi smo najveći sustav u Republici Hrvatskoj, samo da znate da na našem sveučilištu postoji 34 sastavnice, to su 34 pravne osobe, osim toga još 3 studentska centra, nekoliko naših tvrtki, ustanova, gotovo 50 pravnih osoba na kojem živi, radi i studira oko 80.000 ljudi. Znači puno materijala za uređivati i voditi emisiju. Pa evo, na tjednoj bazi to radimo, negdje godišnje ako proizvedemo negdje preko 30 do 35 emisija, 3 ljetna mjeseca ne radimo. Ali evo, nije lako, znate sami, vi ste na televiziji, da tjednu autorsku emisiju neki urednici rade kao full time posao. Da. A kako se vama prilagoditi, da tako kažem, presvući iz prorektorskog odjela u ono urednika i voditelja? Pa lako, zato što sam prvo bio urednik i voditelj, pa onda postao prorektor. Zapravo u tom smislu sam od hobija napravio posao ili biznis ili zapravo profesiju. Naime, počeo sam davne neke, još tamo 94. u prvom mjesecu na OTV televiziji. Kao asistent na fakultetu, bilo ili otići iz Hrvatske
ili nismo jedva smo suprug ja mogli preživjeti ili se početi baviti nečime, onda bila je prilika da se počne baviti evo televizijom. A kako je to emisija bila? Pa naravno, sam bio na Veteranskom fakultetu, to je bila emisija o životinjama, Čudesni svijet životinja, pa su još bili savjeti za kućne ljubimce, veterinarski savjeti. Do danas, evo, uz, naravno, poslije to onda ovoga, sam malo proširio te aktivnosti i na HRT-u sam imao životinski planet, pa sam radio za još nekakve znanstvene emisije. Imao sam serijale i na radiju 101. Zvjerenjak, na Hrvatskom katoličkom radiju, do vanjske produkcije na HRT-u koja se zvala Potraga za blagom. Tako da, kao urednik, voditelj, producent u svim ulogama što se tiče televizijskih emisija, već ih negdje oko 800 imamo ti 28 godina karijere i oko 50 radijskih emisija. Čestitam, jako puno projekata. Što nam u buduće spremate? Najavljujete li možda neki povratak emisije o životinjama? Pa ne, nekako ne. Fali na medijskom prostoru. Da, kako sam otišao i prešao sam zapravo, uvijek sam pratio nekako kako sam u karijeri napredovao, tako sam onda pratio ono čime sam se bavio. Za sada, dok sam evo na ovoj poziciji, ostao bi onda se baviti sveučilištem. Možda je vrijeme da odignemo na jednu višu razinu, možda umjesto sveučilišnog Zagreba da pređemo na sveučilišnu Hrvatsku. Vidjet ćemo. Sreća svakako u poslu. Hvala vam puno na vašem dolasku. Hvala vama na pozivu. Inozemne nevladine udruge i civilna društva opet napadaju hrvatsku policiju. Prema najnovijem izvještaju 9 civilnih organizacija za ljudska prava iz Europe, hrvatska policija na granici sa Bosnom i Hercegovinom navodno opet loše tretira migrante koji ilegalno žele ući u našu zemlju. Pitali smo građane što misle o ovoj temi, a evo što su nam odgovorili. Ja mislim da je u pravu naša policija. Izvolite. Nigdje ne možete ni u jednu državu doći bez putovnice, tako ne može u Hrvatsku i da oni štite našu državu, Hrvatsku. A da te strani mediji, rekao bi, već godinama pljuju po Hrvatskoj državi. Ne vole je. Što mislite, da li svi ti izvještaji, ja ne znam, u zadnjih godinu dana, da li je bio jedan izvještaj na svijetu pozitivan na našoj policiji, da li ti svi izvještaji imaju veze s nekakvim inicijativama koje zapravo promiču i žele da zapravo migranti dođu tu, u Europu? Pa oni žele da emigranti ostanu u Hrvatskoj, znate, da nas malo nagaze, a da naši mladi ljudi bježe iz Hrvatske. To im je cilj. Vidite, dobro je to zamišljeno. Da, dobro smišljeno. I rade to godinama već. Znači, vi dajete podršku našoj policiji? Pa dajem, da. Zašto ne? Bio sam vojnik 7 godina, dajem podršku policiji. Policija radi svoj posao. Policija, ne vjerujem da upotrebljava silu u trenucima dok nisu oni ugroženi. Prema tome, znači, ako se šta dogodi, na sva usta se piše to što se kod nas događa. A što se događa okolo to u zemljama koje su, ajmo, demokratije više nego nisu nikad, ali tako se smatraju. Uglavnom, činjenica je da sve što se kod nas dogodi, da se tri puta uveliča. Što mislite, evo, zbog čega zadnjih 2 godine nikad nije u mediji izašao niti jedna pozitivna priča, nego uvijek samo pljuvanje pod navodnicima naše policije? Jer mislite da to sve skupa ima tu političku konotaciju ili se zaista radi o takozvanim nevladinim udrugama i istinitom izvještavanju? Ni slučajno realnom izvještavanju. Mislim da hrvatska policija radi svoj posao. Mislim da migranti lažu jer obijaju vikendice okolo, kradu. Mislim da je ipak to sve politika, jer kao prvo imamo premalo policije na granicama. Teško, kad neki jedan policajac, dva idu, a njih prelazi 15, pa jedino se mogu skriti za stabla dok. Možete vi ući u Francusku bez ikakvog dokumenta? Ne. A to je stvar politike, ali malo više svjetske politike, obzirom da su ti svi, to je sve skupa, dakle, financirano od UNHCR-a, koji je zapravo jedan od dijelova UN-a. Tako da to ima sve, dakle, veze sa vrlo visokom svjetskom politikom, nažalost. Mislim da možda rad tih takozvanih nevladenih udruga ima veze s tim nekakvim promigrantskim udrugama koje onda... Apsolutno, da. Da, mislim, o tom se i radi. Mislim, to zapravo više nije nikakva niti tajna, jel? Dakle, ko su dakle, glavni financijeri, jel? To... Cijeli te priče oko migranta. Pa da, mislim, to je... Znači, naša policija pa radi dobro i to je okej. Okay. Pa, apsolutno, mislim. Apsolutno, treba čuvati granice svoje, jel?
U Zagrebačkoj županiji zabilježeno je 111 novih slučajeva koronavirusa. U općoj bolnici Karlovac budući očevi smiju prisustvovati porodu, dok je Sisak prvi grad u Hrvatskoj koji sudjeluje u jednom europskom projektu. U Zagrebačkoj županiji zabilježeno je 111 novih slučajeva koronavirusa, te ih je trenutno aktivno 797. U odnosu na jučerašnje podatke ozdravile su 22 osobe. Mjera samoizolacije izrečena je za 7 razrednih odjela. Dodajmo ovome kako zbog povoljnije epidemiološke situacije ugostiteljski objekti na području županije smiju raditi do 22 sata umjesto do 21 sat što je bila prethodna odluka. U općoj bolnici Karlovac budući očevi od danas smiju prisustvovati porodima. Za to moraju zadovoljiti kriterije ili da su preboljeli bolest, ili da su cijepljeni dva puta, ili da imaju svježi PCR test. Grad Sisak prvi je grad u Hrvatskoj koji sudjeluje u projektu Europske unije CLIKIS kojim se želi poboljšati energetska učinkovitost u školskim kuhinjama i to putem mjerenja potrošnje energije aparata u kuhinji te edukacije osoblja. Učenicima se žele osigurati zdravi obroci, a istovremeno i poboljšati energetska učinkovitost, što znači višestruku uštedu te manji utjecaj na klimatske promjene. U prvoj fazi projekta škole su već dobile pomoć u pripremi zdravih obroka, dok su uređaji za mjerenje potrošnje energije u kuhinji postavljeni u osnovnoj školi 22. lipnja. Rezultati projekta bit će prikazani na međunarodnoj konferenciji, koja će se u listopadu iduće godine održati u Sisku. Najčitateljica za 2020. godinu je Ema Bošnjak. 12-godišnjakinja iz Zaprešića koja većinu svojih knjiga poslužuje u Zaprešićkoj gradskoj knjižnici Ante Kovačića. Izbor najčitateljice ili najčitatelja svake godine organizira se već puna dva desetljeća, a do sada je 21 dijete ponijelo tu laskavu titulu. Ema Bošnjak iz Zaprešića najčitateljica je 2020. godine. Čitala je dvije, a ponekad i više knjiga tjedno, pa je tijekom prošle godine pročitala čak 121 knjigu. Čita kad god stigne, kaže jer s knjigom uvijek otputuje u svijet mašte i razne gradove diljem svijeta koje bi jednom htjela stvarno i posjetiti. S obzirom na kišovito i hladno vrijeme, na online nastavu, češće pronalazim vrijeme za čitanje i uživanje u njemu. Kad završim sa školskim obavezama, volim čitati onda. Voli čitati doslovno sve, sve osim ljubavnih romana. Popis mojih omiljenih knjiga je malo poduži, ali evo samo nekih. Otok čuvara od Luja od Katherine Doyle, Istraživač od Katherine Rundel, Artemis Fowle od Eoina Colfera, Dane od zelenih zabata od Lucy Maud Montgomery. Neke su morali ići čak kupiti kako bi ih imala stalno u sebi. Ovim projektom se već godinama nastoji kod populacije tineđerske dobi poticati zanimanje za knjigu i čitanje, istaknula je ravnateljica knjižnica grada Zagreba. Tome bi trebala pridonijeti najnovija usluga koju su u godini čitanja predstavile knjižnice, posudba e-knjige za djecu putem aplikacije Zaki Book. Riječ je o prvoj knjižničnoj aplikaciji za posudbu e-knjiga koja je od 2019. godine odraslim članovima omogućila posudbu e-knjige, a od sada to mogu činiti i djeca. Trenutno je dostupno gotovo 40 naslova, ali vjerujemo da će ova usluga potaknuti nakladnike da u većem broju izdaju e-knjige namijenjene upravo djeci. Koliko su knjižnice grada Zagreba uspješne, govori podatak da se broj članova svake godine povećava, unatoč novim tehnologijama koje mlade odvlače od štampanih oblika prijenosa znanja. U 2020. godini knjižnicu je koristilo više od 150.000 građana. Odnosno, možemo reći da je svaki peti Zagrepčanin član knjižnica grada Zagreba. Kao pobjednici među 40 finalista, Emi su uručene vrijedne nagrade. Članska iskaznica za besplatno korištenje usluga u svim knjižnicama grada Zagreba do 18. godine. Komplet knjiga uglednih izdavačkih kuća te tablet. A
sada informacije o vremenskim prilikama i neprilikama. I u nastavku dana promjenjivo oblačno u sunčana razdoblja, a na širem području grada uz lokalne pljuskove i grmljavinu. Kasno poslijepodne i navečer razvedravanje. Vjetar većinom umjeren sjeverozapadni i sjeverni. Prema večeri će slabiti. Najviša temperatura zraka oko 16 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će i dalje biti relativno nepovoljna. Pogledajmo sada i kakvo će nam vrijeme biti sutra. Dragi gledatelji, lijep pozdrav. Vrijeme proteklih dana bilo je sličnije jeseni nego sredini proljeća. Frontalni poremećaj koji nam je jučer donio kišne oblake odmiče na istok. U isto vrijeme sa sjeverozapada kontinenta jača greben anticiklone koji će nam barem nakratko donijeti vremensku sliku primjereniju dobu godine. Biometeorološke prilike bit će razmjerno povoljne. S prolaskom fronta očekujemo više sunčanih razdoblja i više temperature, što će pozitivno utjecati na raspoloženje i opće stanje meteoropata. Za kraj tjedna očekuje nas pravi proljetni dan. Greben anticiklone još će malo ojačati i osigurati nam dan bez oborina uz obilje sunca i slabu na oblaku. Ujutro je moguća magla, osobito uz kotline i rijeke, ali s prvim sunčevim zrakama ona će se izdići. Jutarnje temperature kretat će se oko 6-7 na kopnu, na moru od 11 do 13. S vjetrom južnih smjerova pritjecat će toplija zračna masa, pa nas očekuju više dnevne temperature nego danas, do 22 stupnja. Ukoliko planirate provesti dan na otvorenom, zaštitite se od štetnih sunčevih zraka. Ljeto nam se bliži, a UV indeks već je visok u cijeloj zemlji. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat, a odmah nakon njih i novi Pervanov dnevnik. Nakon njega od 21 sat i 45 minuta budite uz emisiju Zoom Zagreb, u kojoj se bavimo problematikom zlouporabe droga u Hrvatskoj. Ostanite i dalje uz program Za jedan televizije. Budite odgovorni i čuvajte zdravlje. Ugodan ostatak dana. Doviđenja.